U općini Sapno 18. mart se obilježava kao dan kada je prije 20 godina osnovana ova općina. Općinska priznanja nisu dodjeljivana 10 godina unazad jer je prethodna odluka stavljena van snage, ali se sada zbog pojedinačnih i kolektivnih zasluga ukazala potreba za tim. Tada će biti dodijeljena plaketa, dakle, Zlatni grb općine, zatim plaketa zaslužnih građanina općine, plaketa sa zlatnim ljiljanima rada i poduzetništva. Dakle, ove plakete će biti i priznanje će biti dodijeljena zaslužnim pojedincima, ustanovama i preduzećima. Usvojena je i odluka o odloženom plaćanju priključka na općinski vodovod na rate. Dakle, u 12 jednakih rata ova odluka proizlazi toga što se veliki broj građana prijavio da sa zahtjevom da za priključak sa odgođenim plaćanjem. Dakle, postojeća cijena priključka na općinski vodovod je 1.500 maraka i dakle tu cijenu će građani moći plaćati u ratama. To je dakle građani koji prvi put se priključuju, za drugi priključak također ostaje cijena prethodna 1.000 maraka. Donesena je odluka o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratno korisne stambene površine na području općine u ovoj godini. Usvojene su i odluke o otpisu zastarjelih obaveza, potraživanja i snižavanju osnovnih sredstava. Između ostalog, prihvaćen je i pravilnik o utvrđivanju postupka i kriterija za dodjelu sredstava iz oblasti sporta i društvene djelatnosti, kao i plan rada Općinske izborne komisije Sapna za ovu godinu. U zaključak da općinsko vijeće nema primjedbi na predložene nacrte, prošli su i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju Tuzlanskog kantona, te nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o komunalnim djelatnostima Tuzlanskog kantona. Između ostalog, prihvaćene su informacije o planu proljetne sjetve, mjerama zaštite od neeksplodiranih ubojitih sredstava i minsko-eksplozivnih sredstava, a usvojen je i zaključak Skupštine Tuzlanskog kantona o intoniranju državne himne na početku svake sjednice općinskog vijeća.